Dobar dan, lijep pozdrav, dobrodošli na press konferenciju uoči utakmice 17. kola HT prve lige između HNK Gorice i GNK Dinama, koja se igra u subotu, dakle 23. siječnja, sa početkom u 17:05 na gradskom stadionu u Velikoj Gorici. Utakmicu će s nama najaviti trener Siniša Orešćanin i naš igrač i kapetan iz prošle utakmice, Aleksandar Jovičić. Evo, trener, za početak, nije puno vremena prošlo od Istre, pa da malo još u par rečenica vratimo na tu utakmicu. Sigurno ste je gledali i analizirali. Kako je danas gledate na remi na Aldor Trzini? Pa, pokušavamo i gledamo realno, znači nakon nekakve analize, a bili već odmah nakon utakmice, bili smo svjesni da nismo bili na očekivanoj razini. Mislim da nam je faza napada bila ta koja je bila problem. Mislim da je to u ovom dijelu bilo i prema očekivanju, zato što smo ipak još premalo ovoga vremena ovoga ovdje, prošlo su samo 2-3 tjedna i mislimo da će to biti sve bolje i bolje, da jedno 2-3 tjedna da bi to ipak trebalo se pohvatati kako treba i kažem, optimisti smo, zato što mislim da igrači ovoga su zaista dobri, poslušni i mislim da svi zajedno smo bili svjesni da smo možda mogli odigrati bolju utakmicu, ali bitno je znati razlog, tako da smo optimistični. Bilo je dosta ozlijeđenih igrača, dosta izostanaka, kako je stanje sad u momčadi? Nije bilo ni puno vremena za odmor, tu je bio i put iz Pule prema doma. Kako je stanje u momčadi generalno uoči Dinamo? Pa, generalno malo plus minus, stanje je slično. Znači, možda samo da je Musa će biti na dispoziciji. Bio je i na klupi i u Kuli, međutim, ono, više reda radi, onako da predostrožnosti radi. Tako sada će biti normalno na dispoziciji da može igrati, a ovo drugo je sve za sada isto što se tiče Kahline, Suka, Mitrovića i Sten Vorbena. Uh-huh. I Delfija, naravno, koji je, došao da, iz Irana. Da. Gorica do sad nije imala previše uspjeha protiv Dinama u ovim dosadašnjim utakmicama u prvoj ligi. Kakav je vaš plan za ovu utakmicu, kako to promijeniti? Je li ideja može napasti Dinamo, pričekati, možete li o tome? Dobro, o taktici neću prema van, to ću to držati za sebe. Pa, Dinamo prepuštamo ulogu favorita. Gledao sam utakmicu protiv Rijeke. Mislim da je utakmica baš obilježje onoga što se kaže, to je nogomet. Mislim da rezultat je mogao biti totalno drugačiji, potpuno drugačiji, da je Dinamo realizirao svoje šanse prije nego što je Rijeka uspjela iskontrirati iz tranzicije, dobiti zaista dva prekrasna gola, tako da je to moguće u drugom smjeru. Mogu prepustiti ulogu favorita, ali kažem, do takve utakmice i kao trener i kao, mislim, igrači, stručni stožer i igrači i svi mi su takve utakmice upravo koje daju motiv da napravimo sve što je naše moći da se pripremimo kako mislimo da je najbolje i da napravimo, mislim da je rezultat može otići u ovu stranu. Mislim da takva utakmica, bez obzira, kažem, dajem ulogu favorita Dinamu, ali mislim da se nas nešto pita. Na svih 9 puta je Dinamo bio naravno favorit i Gorica da sad nije uspjela pobijediti. Koliko to za igrača može biti opterećenja, koliko jedan dodatni možda motiv i kako su vaše iskustva protiv Dinama u dosadašnjoj karijeri? Pa, ja mislim, nismo puno još pričali, danas ćemo krenuti sa pripremom i kroz sastanke i kroz trening, imamo još sutrašnji dan prije utakmice, pa ja mislim da igrači su ok, moje mišljenje je, danas još razlog znat bolje što se tiče, ali mislim da su oni sasvim u redu, da će biti sigurno motivirani, neće to otići u ono kontra, što kažete, u kontra motivaciju, da će nešto biti sputan i tako dalje. Što se tiče mojih iskustava sa Dinamom, dva imam bolja, u Hajduku kad sam radio u drugoj ligi, tu smo imali puno bolji omjer, a kad sam radio u prvoj ligi, odnosno sa ovim Dinamom, smo imali 3 poraza koja su bila onako neka i možda i nisu bila zaslužena, ali kažem, to je ta priča, to je ta individualna kvaliteta Dinama koja je uvijek nekako izađe na vidjelo u nekakvim utakmicama kada je Lila, jer onda oni imaju stvarno tu individualnu kvalitetu, da ne spominjem sad imena Oršić, Gavranović, Petković, Majer i tako dalje. Kada na momčarskom nivou oni ne igraju, ne odiraju ništa posebno, individualna kvaliteta zna odlučiti. Znači, mislim da je to njihova najveća snaga i ja mislim da mi, naravno, naša onako priča, taktiku ne otkrivam, ali momčarska igra može parirati tome i nadam se najboljim. Ok, hvala trener, evo za sad prebacit ćemo se malo na Aleksandra Jovičića, koji
na utakmicu u Puli imaju uspomenu vrlo konkretno na čelu. Evo prvo nam reci kako je glava, kako je rana na, to jest na čelu. Pa dobro je, poslije utakmice, odnosno kada smo se vratili u Goricu, otišao sam to da zašijem, imam tri kopče, to je uspomena iz te utakmice. Sve je dobro prošlo, okrećemo se na ovoj utakmici i nadamo se pozitivnom rezultatu. I nisi naravno upitan za nastup. Naravno da nisam, da. Da, strakom ili kako već, to ćemo vidjeti. Ali evo, kako ti utakmicu očekuješ? Puno tih iskustava protiv Dinama, u većini si sudjelovao izravno. Kako su tvoje uspomene i kakvi su planovi za sutra? Pa, naši planovi su da se suprotstavimo kao i svakoj drugoj ekipi. Ova liga je nepredvidiva i nema lakog i teškog protivnika. Sve utakmice su teške na svoj način. Tako je ova sutrašnja sa Dinamom. Naravno, kao što je šef rekao, prepuštamo ulogu favorita Dinamu, ali oni dolaze u našu kuću i mi moramo ostaviti zadnji atom snage na terenu, kao i sve utakmice do sada, i nadam se pozitivnom rezultatu. Nikom ne damo da se razmaše tu, pa tako i Dinamo, i mislim da će to uz jednu angažovanu igru svih igrača i ovih sa klupe koji uđu biti dobro, i kažem, nadam se pozitivnom rezultatu. Na koju možda od ovih utakmica do sad 9 odigranih pamtiš kao onog u kojoj Gorica bila možda najbliža da se dogodi konačan taj Sigurno, utakmica tu u Gorici 0-0, kada smo imali dosta šansi i nismo ih iskoristili, nismo Dinamu dozvolili neke šanse. Mislim da smo u toj utakmici bili najbliže pobjedi. Stvarno smo igrali dobro, čak smo u većem dijelu susreta igrali pressing, i mislim da je to isto neki put, ajmo reći, koji može i sutra biti presudan. Da, imat ćete sasvim sigurno vi posla u obrani, kako god završilo. Koga možda od Dinamovih tih napadača koje iz ove napadačke linije koju je trener spominjao, možda najviše cijeniš, ko ti se najviše onako po tvom guštu? Ko je možda najneugodniji? Pa, Gavranović i Petković, sigurno da od njih dvojice prijeti najveća opasnost što se tiče napadača, centralnih napadača. Mislim da su to igrači koji sa jednim potezom mogu odlučiti utakmicu, ali nadam se da to neće biti sutra. Ne, nadamo se mi, evo, s njima ćemo i završiti ovo naše današnje druženje. Dakle, utakmica Gorica Dinamo u subotu u 17 sati i 5 minuta, oprostite, na gradskom stadionu u Velikoj Gorici u sklopu 17. kola, i nadamo se 3 boda Gorice za priključak samom vrhu.